Hvaljeni Isusi Marija, dragi slušatelji Radio Marije. Slušate emisiju Korak unazad i s vama je danas moja malenkost Karla Markotić. U sljedećim minutama čut ćemo nešto više o imenu Isusovu, svetkovini Sveta tri kralja, svetkovini Gospod brze pomoći te o krštenju Gospodinovu. Isus svetoj Gertrudi, svetoj Metildi o svom imenu. Sveta Metilda je pitala Isusa: "Moj gospodine, što znači to divno ime koje ti je dao nebeski otac?" Gospodin joj je odgovorio: "To je ime spasitelja za sve vijekove, jer ja sam spasitelj i otkupitelj svega što postoji, što je bilo i što će biti. Ja sam spasitelj onih koji su živjeli prije mog utjelovljenja, spasitelj onih s kojima sam razgovarao dok sam živio na zemlji, spasitelj onih koji su slijedili moj nauk i koji žele ići mojim stopama i tako do konca vremena. To je moje predostojno ime od početka vremena koje je mi odredio moj nebeski otac, ime koje je iznad svakog drugog imena." Gospodin je kazao svetoj Gertrudi: "Evo, urezat ću na tvoje usne moje predostojno ime. Želim da ga svima nosiš. Svaki put kad budeš micala svojim usnama kako bi izrekla moje ime, zasvirat ćeš najljepšu melodiju za moje uši." Svetkovina imena Isusova slavi se 3. siječnja. Molitva imenu Isusovu. Izmolimo je danas i tako zasvirajmo najljepšu melodiju za Boga. Tvoje ime je sveto i uzvišeno. I nema nikakve moći na nebu, na zemlju ni u paklu koja se ne bi poklonila na zazivanje tvoga imena. Molitva. S najiskrenijem osjećajem u srcu slavim i blagoslivljam tvoje ime, ljubljeni moj Isuse. Tvoje ime je sveto i uzvišeno i nema nikakve moći na nebu, na zemlji ni u paklu koja se ne bi poklonila na zazivanje tvog imena, jer samo po tvome uzvišenom imenu ljudi zadobivaju spasenje, anđeli nebesku slavu, a đavli su poraženi. Tvoje ime Isuse prosvjetlilo je neznanje naroda i dalo nadu u utjehu u svim bjedama ropstva svijeta. Po tebi, presveto ime, smiruju se oluje, stišavaju valovi, udaljavaju sve nedaće, pobjeđuju svi neprijatelji. Ti si ključ svakog blaga, jer se svaka milost zadobije po zazivanju tebe i nema drugog imena ni na nebu ni na zemlji po kome bi se ljudi mogli spasiti. Ti si kroz stoljeća bilo utočište ožalošćenih, obrana progonjenih, jakost slabih, potpora jakih. Presveto ime Isusovo, ti si ustima slađe od meda, istinska utjeha srca onima koji te ljube, o ime iznad svakog imena, skriveno svim patrijarsima starog zavjeta, a nama objavljeno kao sažetak svih najuzvišenijih od tajstava otkupitelja koja su proroci navještali. Sva stvorenja slavite to sveto, tako ljubko ime. Kličite skupa s anđelima nebeskim: "Svet, svet, svet, Gospodin Bog Sabaot, blagoslovljen onaj koji dolazi u ime Gospodnje. Isuse, ljubko ime, božansko ime, htio bih da mogu svojom krvlju nadoknaditi sve psovke i uvrede koje se nanose tvome imenu. Obećajem da ću činiti sve što je u mojoj moći, da ti u buduće bude iskazana ona čast i slava koje zaslužuješ i molim te za milost da uvijek budeš moja nada u životu, obrana u smrti i radost u nebu skupa sa svim blaženicima u vječnosti. Amen." 6. siječnja, Sveta tri kralja. Blagdan Sveta tri kralja ili Bogojavljenje jedan je od najstarijih katoličkih blagdana. Prema događajima opisanim u Evanđelju po Mateju, tri su kralja ili mudraca s istoka, prateći betlehemsku zvijezdu Repaticu, došli u Jeruzalem pokloniti se novorođenom Isusu. Sveti Matej umjesto kraljevi, rabi izraz mudraci. U grčkome se izvorniku navodi višeznačan izraz magos,
koji može značiti mudrac, učenjak, svećenik, vjerski propovjednik, čarobnjak, zvjezdoznanac ili astrolog. Najvjerojatnije je bila riječ o zvjezdoznancima koji su na neki način došli u dodir sa židovskim mesijanizmom. Ne zna se točno odakle su dospjeli. Bibličari i povjesničari tumače da su njihove postojbine mogle biti Arabija, Mezopotamija i znatno dalja Indija. Međutim, ono što biva posve jasnim i provjerljivim jest okolnost da ne samo u Mateja, nego nigdje u Svetome pismu nisu spomenuti kao kraljevi, niti se tamo kaže da njihova su imena Gašpar, Melkior i Baltazar. Čini se vrlo vjerojatnim da su kraljevima nazvani pod utjecajem proroka Izaije koji piše: "A tebe obasjava Jahve i slava se njegova javlja nad tobom. K tvojoj svjetlosti koračaju narodi i kraljevi k istoku tvoga sjaja." Tri kralja zapravo su predstavnici poganskih naroda koje je Bog pozvao u svoje kraljevstvo time što im je objavio rođenje spasitelja i na taj način naznačuju da je on spasitelj za sve ljude. Najčešće se tumači likovno prikazuje da tri mudraca ili kralja imaju različitu životnu dob: mladić, zreo muškarac i starac, te da su različitih rasa, odnosno boje kože. Tako personificiraju razdoblja čovjekova života, te predstavljaju tri tada poznata kontinenta: Melkior Europu, Baltazar Afriku, a Gašpar Aziju. Imena im nose snažnu simboliku. Najstarije Melkioru, ime na hebrejskome znači kralj svjetla. Baltazar dolazi od asirskoga Beltus Asar, što znači Bog štiti njegov život, a najmlađi nosi ime Gašpar od perzijskoga Kaspar u značenju čuvar blaga, rizničar. Pojasnimo i simboliku triju darova. Smirna je darovana djetešcu Isusu kao čovjeku. Aromatična smola, tamjan, od grčkog naziva timjana ili hrvatski rečeno kad, darovana je Isusu kao Bogu, a zlato je dobio kao kralj. Ovo simboličko tumačenje njihovih darova pripisuje se Origenu. Po tradiciji, poslije smrti triju kraljeva, njihove su relikvije odnesene u Carigrad, nakon što ih je pronašla sveta Jelena Križarica. Odande su kasnije odnesene u Milano i napokon u Keln, u veličanstvenu njemačku katedralu u kojoj se nalaze i danas. Melkior je zaštitnik putnika i svjetskog dana mladih, a Baltazar oboljelih od epilepsije. U hrvatskim krajevima svetkovina bogojavljenja ili sveta tri kralja obilježena je s nekoliko običaja. Jedan od njih je vezan uz blagoslov vode, odakle i naziv vodokršće, koji se za ovaj blagdan može čuti na jugu Hrvatske. Dan uoči sveta tri kralja u crkvi svećenik blagoslivlje vodu. Iz svake kuće jedna od žena dolazila bi u crkvu po blagoslovljenu vodu. Tom bi vodom domaćin kuće poškropio kuću, gospodarske zgrade, polja, voćnjake, vinograde i stoku. Ostatak vode bacio bi se na vatru, jer se sveta voda nije smjela prolijevati. U sjeverozapadnoj Hrvatskoj rašireniji je bio križec, tako se nazivao blagoslov kuće od strane svećenika. Za tu bi priliku cijela obitelj bila na okupu, a kuća dobro očišćena kako bi spremno dočekali svećenika. Nakon što bi svećenik blagoslovio kuću i sve ukućane, redovito bi bio počašćen jelom i pićem, te darivan. Prvotno su ti darovi bili u obliku hrane, kolača ili voća, a kasnije, kako se mijenjala ekonomska situacija, taj je dar postao novac. 8. siječnja, Gospa od brze pomoći, zaštitnica New Orleansa, a potom cijelog svijeta. Pobožnost prema Gospi od brze pomoći odobrio je sveti otac Pio IX. 1851. godine i odredio da se slavi 8. siječnja. U američkoj državi Luizijani, na pustom području rijeke Mississippi, položeni su 1718. temelji novog lučkog grada New Orleansa.
Tadašnji upravitelj želio je djeci iz novog naselja osigurati kršćanski odgoj, pa je zamolio Isusovca da im iz Francuske dovede redovnice odgojiteljice. Otac se obratio Uršulinkama koji su prihvatile poziv i došle u Ameriku 1727. godine. Kad je 1763. Luizijanom zavladala Španjolska, francuskim su Uršulinkama došle Španjolke u pomoć. Međutim, vlada se opet promijenila i početkom 19. stoljeća opet su zavladali Francuzi, a u Uršulinskom samostanu ostalo je samo 7 redovnica. I tu se Gospod brze pomoći proslovila. Sestra Andreja pismom je zatražila svoju sestričnu, također Uršulinku, sestru Mihaelu, da dođe iz Francuske u New Orleans. Međutim, biskup se tu usprotivio i rekao da će popustiti samo ako sam papa Pio VII dade dozvolu. Naime, sestra Mihaela je bila izvrsna odgojiteljica i puno je značila za odgoj u toj biskupiji. Međutim, sestra Mihaela je imala snažnu unutarnju sigurnost u Božji poziv i zatražila je papino posredovanje. Čekala je 3 mjeseca, kad je u molitvi osjetila snažan poticaj da se uteče majci Mariji. To je učinila riječima: Presveta djevice, ako mi isposluješ brzi povoljan odgovor na moje pismo papi, obećavam da ću u New Orleansu širiti tvoju čast pod nazivom Gospa od brze pomoći. Nebeska ju je majka uslišala. Odgovor je bio brz i povoljan. Biskup se jako iznenadio brzom odgovoru pape, popustio je i još se ponudio blagosloviti kip Gospe koji je sestra Mihaela dala isklesati. Taj se kip vrlo brzo počeo častiti kao kip Gospe brze pomoći. Značajno je i uslišanje za vrijeme požara 1812. godine, kada je na zaziv Gospe vjetar promijenio smjer i tako poštedio samostan i okolicu od vatre koja je po svim pravilima trebala i njih zahvatiti. Sveta stolica je 13. lipnja 1928. godine dekretom odredila da Gospod brze pomoći bude glavna zaštitnica grada New Orleansa i države Luizijane. U našoj se zemlji blagdan Gospod brze pomoći na osobito svečan način slavi u Slavonskom Brodu. Molitva Gospod brze pomoći. O Mario, Majko Božja, ti koja znaš za jade i nevolje ovog svijeta, bdi bez prestanka nad nama i nad cijelom crkvom svog sina i budi nam uvijek našom Gospom brze pomoći. Pohiti da nam pomogneš u svim našim potrebama. Budi nam utočište za ovog prolaznog života i isprosi nam život vječni po zaslugama Isusa svog sina, gospodina i otkupitelja našega. Amen. Deveti siječnja, krštenje gospodinovo. Prekretnica u Isusovom i našem životu. Najprije Isusovo krštenje bilo je prekretnica njegova života, jer je nakon krštenja započeo svoje javno djelovanje. Prije toga nije se pokazivao u javnosti, a svet je Ivan Krstitelj navještao njegov dolazak kao neposredan. Ja vas, istina, vodom krstim, ali dolazi jači od mene. Ja nisam dostojan odriješiti mu remenje na obući. On će vas krstiti Duhom Svetim i ognjem. I doista, nakon krštenja Ivan se povukao, to jest bio i uhvaćen i utamničen, a Isus je onda započeo propovijedati i navještati Kraljevstvo Nebesko. Prekretnica je bila i u snazi krštenja, jer je ono Ivanovo bilo nemjerljivo s Isusovim, kao što se voda i pokora ne mogu mjeriti sa snagom Duha Svetoga i njegovim svetim ognjem. No trenutak Isusova krštenja bio je prekretnica i u kvaliteti očeva očitovanja svijetu, jer je njegov sluga počeo na zemlju donositi pravo kojim će opravdati ljudski rod, te se pojavio kao savez narodima i svjetlost pucima, sukladno proročanstvu proroka Izaije koje smo čitali u prvom čitanju. Bog više nije imao potrebu govoriti na otajstven i sjenovit način,
već je kao Otac Nebeski mogao otvoreno ukazati cijelom svom narodu tko je njegov sin, njegov ljubljeni, te je mogao s ponosom svima reći da je u njemu sva njegova milina. A to što je očitovao svoj ponos prema sinu i tekako ima veze s cijelim narodom, jer je svima istaknuo da se trebaju i sami usmjeriti prema takvom životu u kojem će Otac biti ponosan na njih. Zato se i od puka Božjega očekivalo da naprave i sami prekretnicu u svome životu. Da od onih koji su živjeli prema zakonu i odredbama izgrade u one koji žive prema Bogu živomu i za Boga živoga. Ako je bilo onih koji su grijesima bili izvan zakona ili protiv zakona, došao je trenutak da postanu novi ljudi koji žive iznad zakona u ljubavi Sina ljubljenoga. Od susreta s Kristom koji započinje svoje djelovanje, svaki član Božjeg naroda ima prigodu za prekretnicu svoga života, jer on je došao krstiti Duhom Svetim i ognjem, kako reče Krstitelj. A to njegovo krštenje je nosilo obvezu velike životne prekretnice i životnog angažmana, većeg nego je bio angažman pred Ivanovim krštenjem. S Isusovim dolaskom i pojavkom među ljudima nema onih starih, nerješivih i zapetljanih situacija u koje ljude zapetljava stari čovjek sputan sponama grijeha. Sada nastaje nova situacija u kojoj se oslobađamo svih spona za život u slobodi djece Božije. S druge pak strane, Isusovo krštenje na Jordanu predstavlja i liturgijsku prekretnicu, to jest prijelaz iz božićnog vremena na vrijeme kroz godinu. Sukladno tome i za kršćanina blagdan Kristova krštenja postaje prekretnicom u svjetlu kojeg promatra i svoje krštenje kao prekretnicu. Ne samo kao jedan liturgijski obred koji je obavljen nekoć davno, već kao stvarni događaj koji je označavao i označava prekretnicu života. Zahvaljujući toj prekretnici, život je pošao novim tijekom. Točnije, život svakoga od nas je pošao novim tijekom i smjerom. Pošao je smjerom oproštenja i obnove ljudskosti, smjerom milosrđa i milosti. Gotovo bismo se morali prepasti samih sebe kad bismo zamislili kakvi bismo bili da nismo primili sveto krštenje i postali kršćani. A kako se tek trebamo prepasti samih sebe kad mi ne živimo dosljedno svoj život u skladu s krsnim zaokretom, to jest novošću koju je u nama proizvelo krštenje. Kako bismo se trebali prepasti samih sebe kad ne živimo svoje krštenje kao stvarnu prekretnicu života, kao što ono uistinu jest. Zbog svega rečenoga, blagdan Gospodinova krštenja koji se očituje kao prekretnica u njegovu životu, poticaj je i nama da otkrijemo da naše krštenje ima svoje ishodište u njegovoj svetoj volji i u njegovu životu. Kao što je on bio spreman za prekretnicu nakon krštenja na Jordanu, od nas očekuje još veću spremnost, jer smo mi kršteni svetim krštenjem kojemu je on začetnik i uporište, te je time još revolucionarnija preobrazba života nego je bilo Ivanovo krštenje. Time što je Gospodin svoje krštenje živio kao prekretnicu, htio je samo nama dati do znanja kako i naše krštenje mora biti stvarna prekretnica u našem duhovnom životu. Zato nije dovoljno da krštenje za nas bude tek samo obred, ma koliko svet, već nam treba doprijeti do svijesti da je krštenje stvarno životno uporište koje našem životu daje novi tijek. Nismo više bezimena siročad, već po krštenju otkrivamo da na nebu imamo Oca koji nas ljubi. Nismo više niti zapuštene lutalice, jer nam On daje milost otkriti da je u nama sva njegova milina. Napravimo stoga temeljet zaokret, te se od zemlje okrenimo nebu, od vremena vječnosti, od ljudske ispraznosti božanskoj punini, od stvorenja stvoritelju, od svoga ega Bogu živomu, te živimo svoje krštenje kao istinsko zajedništvo s Ocem Nebeskim. Neka nam dokaz očeve ljubavi bude događaj krštenja našeg Gospodina, jer je i svakome od nas Otac posvjedočio da smo djeca ljubljena. Neka nam bude i poticaj da i sami poput Gospodina uzvraćamo Ocu
iskrenom i čistom ljubavlju, do mjere da nam se milina razlije po usnama i srcu dok izgovaramo njegovo sveto ime. I živimo dosljedno svoga kršćanskog imena i poziva, jer većeg dara i milosti od njega nema na ovome svijetu. Dragi slušatelji, slijedi nam glazbena numera Božje pobjede Dođi, s kojom dolazimo do kraja današnje emisije. Iskreno se nadam da ste uživali u prethodnim minutama i još vas jednom srdačno pozdravljam iz studija Radio Marije u Mostaru. S vama je danas bila Karla Margotić. Do sljedećeg slušanja. Prihvaćam te, ljubi, ljubi me, nek se milost izlije. Dođi, dođi, duše sve.